Poštovani gledatelji, dobrodošli u ovu međureligijsku emisiju Duhovni izazovi. Današnji njezin gost Eduard Miller. Gospodine Miller, vi nam dolazite odakle, čime se bavite, hoćete nam se vi predstaviti? Evo, prvi put ste u ovom studiju i u ovoj emisiji. Da, hvala na pozivu, pozdrav svim gledateljima. Ja sam inače pastor i evanđelist i dolazim iz Kršćanske adventističke crkve, gdje trenutno obavljam službu voditelja odjela za mladež, djecu i vjeronauk na području Republike Hrvatske. Gospodine Miller, vidim posljednje vrijeme vi držite predavanja o biblijskim svetim mjestima, odnosno u svetoj zemlji. Pa što biste nam izvolili kao karakteristično, zašto vas to posebno privlači i kakav je odjek vašim predavanjima? Pa ono što bih ja mogao reći da je moja dugogodišnja želja bila posjetiti ta mjesta, znači sve zemlje koje se spominju u Bibliji. I prije izvjesnog vremena ta mi se želja ispunila i onda sam odlučio sa slušateljima, sa građanima Zagreba i drugih mjesta jednostavno podijeliti sve ono što sam tamo vidio, ono što sam čuo, ono što sam osjetio uživo. Znači, nekako je, kada se spomenu sveta mjesta, svim ljudima prvo dođe na um sveti grad Jeruzalem. I to je bilo nešto posebno, jedno divno, nezaboravno iskustvo kojeg ću se uvijek sjećati. Posjet Maslinskoj gori, pogled na Jeruzalem sa Maslinske gore je nešto što kad vidite nikada ne zaboravite. To su autentična mjesta. I to jednom vjerniku, jednom kršćaninu doista pomaže da još bolje shvatite biblijske tekstove i da se prenese 2000 i više godina unatrag. Gospodine Miller, kako vi vidite dakle danas važnost i položaj vjeronauka u školama, odnosno sa gledišta iskustva adventističke crkve, a kako pak u crkvu? Gdje je, po vašem mišljenju, mjesto vjeronauka danas u našem društvu? Vjeronauk je inače doista potreban i ja smatram da vjeronauk ima nezaobilazno mjesto u životu svakog kršćanina, znači jedne obitelji koja želi da se njihovo dijete religijski, vjerski odgaja. Moje je osobno mišljenje, isto tako mišljenje i crkve u kojoj radim, da je mjesto vjeronauka ipak u crkvi. Zašto je to razlog? Zato što smatramo da će se ipak djeca u svojoj crkvi puno bolje naučiti nekim stvarima na jedan ipak, možemo reći, neobavezan način, nego kada im se te iste stvari serviraju kroz jedan obavezan školski predmet, a svi znamo kada je nešto obavezno, to više nije toliko dobro došlo. To nije razlog da ne bi trebao biti prisutan i adventistički vjeronauk u školama. Da. Po ugovorima i zakonima imate pravo na to. Po ugovorima, da, imamo pravo na to. I prije potpisivanja ovog ugovora i sa prošlom vladom koja je pobjedila na onim prvim izborima 1990. Kršćanska adventistička crkva je potpisala ugovor po kojem može zapravo imati vjeronauk u crkvi i koji će se onda verificirati u školi i sva su naša djeca imala upisanu ocjenu iz vjeronauka u svojim školskim svjedodžbama. Mi smo sada kao crkva i ja kao voditelj tog odjela za vjeronauk u jednom procesu prilagodbe, nove prilagodbe i nove pripreme novih materijala za vjeronauk, jer smatramo da ove materijale koje imamo do sada su još uvijek dobri, međutim vrijeme se mijenja, mladi se mijenjaju, prilike se mijenjaju i smatramo da ih moramo prilagoditi novim mlađim naraštajima. Gospodine Miller, hvala vam lijepo što ste bili gost emisije Duhovni izazovi. Hvala vam na pozivu. Pozdrav svim gledateljima.